Bok iz Nashvilla, ovdje Mario Fulbright Humphrey stipendist na sveučilištu Vanderbilt. Do sada me nitko nije pitao što radim tijekom ove svoje stipendije, no svejedno ću odgovoriti na to pitanje. Dakle, slijedi nekoliko općih informacija o sadržaju Humphrey programa. Vjerni pratitelji znaju kako se program provodi na 13 američkih sveučilišta, a na svakom od njih je skupina sastavljena u prosjeku od 12 stipendista i svako sveučilište ima svoju temu. Tako se na sveučilištu Vanderbilt u skupini kojoj pripadam nalazi 11 stipendista iz 10 država, a tema koja nas okuplja je planiranje, upravljanje i javne politike u obrazovanju. Ono što je zajedničko stipendistima pojedine skupine je takozvani Humphrey seminar i sudjelovanje u Global Leadership Forumu u Washingtonu o kojem sam već govorio. Humphrey seminar je vrlo sličan kolegiju na fakultetu tijekom kojeg se obrađuje glavna tema skupine i tijekom kojeg se izrađuje takozvani impact plan, odnosno projektni prijedlog na temu koju sami odaberemo. Uz ove dvije glavne zajedničke aktivnosti, svaka skupina može organizirati i niz drugih aktivnosti. No najveći dio stipendijskog programa ipak ovisi o nama samima i o našem vlastitom putu kojeg gradimo. Svatko od nas upisuje određeni broj kolegija na sveučilištu kao oblik stručnog usavršavanja. Humphrey stipendisti na Vanderbiltu mogu upisati uz pristanak voditelja kolegija bilo koji kolegij na bilo kojem od 10 fakulteta. Navedene kolegije samo slušamo, ne moramo polagati ispite. Posebno nas se potiče na umrežavanje s organizacijama i stručnjacima iz područja našeg interesa. Što više, u sklopu same stipendije imamo i proračun namijenjen za sudjelovanje na konferencijama, simpozijima, za studijske posjete i druge oblike stručnih kontakata. Na kraju, sami dogovaramo i odlučujemo gdje ćemo odraditi takozvani professional affiliation, odnosno gdje ćemo stažirati. Naime, kao Humphrey stipendisti obvezni smo provesti 210 radnih sati u organizaciji s kojom dogovorimo stažiranje i koja nas prihvati, naravno, pod uvjetom da se stažiranje uklapa u cjelokupni individualni profesionalni plan. Eto, to bi bio glavni opis Humphrey stipendije. Bok iz Nashvilla.